45 stacionarnih radio uređaja, 5 prijenosnih repetitora signala, 6 baznih stanica, 3 nadzorne konzole i 3 konzole, odnosno kompleta za programiranje. Sa ovim sredstvima, a ovo je jedna od većih, ako ne i najvećih nabava ove vrste za sustav zaštite i spašavanja u Republici Hrvatskoj ikad, postići ćemo interoperabilnost svih operativnih snaga koje sudjeluju u zaštiti i spašavanju, podići ćemo veću učinkovitost tog sustava i u pogledu informiranja, ali i u pogledu zapovijedanja i rukovođenja. Time se podiže ukupna sposobnost sustava na reakciju na krizna stanja i naravno time podižemo ono što je krajnji cilj, razinu zaštite ljudi i imovine u događajima koji su obilježeni kao humanitarne katastrofe, požari, poplave, zemljotresi i sl. Evo, hvala vam lijepo i veliko je zadovoljstvo i zahvaljujem ministru Čoviću i njegovim suradnicima na vrlo predanom radu koji je rezultirao ovim današnjim potpisima.